on je 94. godište, čak je moj mali trenira s njim, ono kad je tek došao tamo. Znači, ja njega gledam kako svoje dijete. On je napokon kod Leoparda skinuo onu pampersicu koju je nosio stalno. Mislim, ja to tako kažem, takav sam, zato što ja znam koji je njegov potencijal i obožavam gledat nogomet Matea Kovačića kad on igra u skladu sa svojim potencijalom. A zašto namjerno cijelo vrijeme potenciram potencijal? Što je zapravo on još uvijek potencijal. Jer on će, ja se nadam, razvit se u igračku klasu koja će pratiti njegov potencijal tek kad bude imao godinu, dvije dana u kontinuitetu igranja na tom nivou na kojem igra. Sad je opet počeo nešto kašljucati, nešto. Razumiješ? Zato ti govorim, dakle, njega je kupio Inter, kupio ga je Real i kupio je Chelsea, ali sve je plaćao njegov potencijal, nije ga kupio kod gotovog igrača. Da. Jel me razumiješ? I on mora, ono, ja sam uvijek govorio, skini tu pelenu i pokaza hrabrost. Ne igraš tri, ja znam šta je Real Madrid, to su Beatlesi, to je kad si u Realu, to nema dalje. Znači, čast svakome, to je najveći klub na svijetu, uvijek će biti. I lijepo je biti od toga. Ali ne igram godinu dana, ne igram dvije godine. Ma pusti me, idem igrat negdje. Di, u San Sebastian, ja hoću igrati, ja sam najbolji, dajte mi loptu. Ili na treningu, budi siguran. Svi igrači Real Madrida će ti reći da je Kova top. Jel me razumiješ? Da. I Chelsea, i Intera, i to ne budi bez... Znači, to što on ima u nogama, malo njih ima. Da. Ali onda pogledaš broj utakmica, broj... Znači, ne igram. Treneru, pusti me, idem igrat vam. Da, i to baš u godinama kada mu igra najviše treba. Najvažnije. Samo je sad stvar njega. I sad je pronašao sredinu, mladi igrači, dobio povjerenje jednog Lamparda, on razgovara kao vezni igrač, pa mu kaže, pa Mateo, brate, uzmi loptu, ko šta prođeš, izađeš iz presinga, tako uđu 16 metara. Ista je stvar, samo zaboravi da je gol tamo. Jer on kad vidi protivnički gol, on samo da nije lopta u njega. Znači, to je ono proces. Znači, trener, ko šta je Lampard? Pa čekaj malo, Lampard je zabio, ja ne znam, postoji vezni igrač na svijetu koji je zabio golova ako on. Pa, jel misliš da je Lampardov potencijal veći od Kovačića? Pa rekao bi da je Kovačić talentom jedan od u zadnjih 10 godina najvećih potencijala u veznoj liniji. Lampard nikad u životu nije nekog predribao. Nije treba, jer je pametan, jer je dolazija iz drugog plana, ima je pluća, ima je šut, koristi ono što ima. A Kova im može sve. Da. I to je njegov problem, što ga svi gledaju kroz to. Jer kad ti pogledaš njegova karijera gdje on igra, to je vrlo okej. Okay. Međutim, svi ga gledaju kao potencijal i neka ga gledaju, nek mu to bude pritisak. Da. I zato treba, mislim, i ne samo u kontekstu Chelsea, nego u kontekstu naše reprezentacije. Da, on bi treba biti taj koji će naslijediti Modrića. Ma on samo treba igrati. Znači, on treba igrati, on treba se nasmijati. Ja jednom da ga vidim na terenu da se smijat, će biti sretan. A ti imaš osjećaj da je njemu uvijek nešto, da mu je teško ono što igra nogomet. A ima takav potencijal, ima dobar ugovor, zdravije. Igrač, ono može biti čudo.